Dragi prijatelji, Bog vam živi na valovih Radio Marija. Danes smo za vas porovani na Ptujsko goro o Marijino romansko svetišče na Štajerskem v Sloveniji. Povabim tudi vas, prijatelji, da poromate v podmarijin plašč na Ptujsko goro sami ali za celo vašo družino. Tako kot so mene brati minoriti lepo sprijeli, tako bodo tudi vas sprijeli z veseljem. Hvala Isusi Marija, dragi slušatelji, lepo pozdravljam profesora Gvardijana Patra Milana Holca. Patr Milan, drago mi je, da ste sa nama. Putem Gospe uvijek dolazimo ka Isusu. Dobrodošli. Dobrodošli tudi vi. Da li nam možete predstaviti i reći kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Pa, ja sam poznavao u Ptuju gdje sam rođen patre Franjevce konventualce i to je bilo u onim teškim godinama poslije rata, pogotovo u 50. godinama prijašnjeg stoljeća. I sjećam se kako su ondašnje vlasti komunisti progonili naše patre i to je bio jedan izazov već u meni kao dječako, da sam, moram reći, sučustvovao sa patrima, iako sam bio dijete, i nekako mislim da je moj redovnički i svećenički poziv nekako bio rođen ili položen u koljaku u tim godinama. I tako sam poslije otišao u naše sjemenište u Zagrebu 1961. I to su još bile teške godine, ali ipak u Zagrebu lijepo sam se osjećao i tako nekako rastao u tom redovničkom pozivu. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vašu lijepu baziliku Marije Zavjetnice na Ptujski gori u Sloveniji. Da, ova crkva danas bazilika, bazilika minor, kako se to kaže službeno, već 600 godina, više od 600 godina, nekako poziva hodočasnike sa svih strana i izvan naše domovine da dođu k Mariji. Uvijek se ovdje nešto čudesno događalo, imamo nekojih čudesa i ovih zadnjih godina i nije slučaj da su ondašnji stanovnici, ondašnji hodočasnici, ondašnji štovatelji Blažene Djevice Marije nazvali ovaj kraj Ptujsko goro. Ptujska gora se spominje tek oko 100 godina, prije 100 godina točno, 1917. prvi puta se spominje kao Ptujska gora, ali najstarije ime za ovaj kraj bio je Mons Graciarum, što znači gora milosti. Znači da se ovdje nešto dogodilo i nešto se je moralo dogoditi da su ovako lijepo crkvo za koju već 80 godina poslije njezinog nastanka jedan pratioc vizitatora, njegovo ime je Paolo Santonino, piše u svom dnevniku da je bila napravljena ali sagrađena sa velikim troškovima. Sigurno, jer koliko znamo, glavni majstor, arhitekt, bio je Petar Parler, a to je bio umjetnik koji je gradio po najvećim, možemo reći, metropolama, kulturnim metropolama ondašnje Europe. I on dođe ovdje na Ptujsku goru u jedno maleno selo gdje nije bilo ništa. Da je takav majstor došao ovamo,
ima nekih razloga. I kaže neka legenda da su grofovi na gradu Vurberg imali slijepu čerku, djevojčicu, koja je za vrijeme večernje molitve kod prozora, stala je kod prozora, odjedan put uzvikne vidim svjetlo, tamo gore vidim svjetlo. I onda su napravili i kao zahvalu za Gospod, tako kaže ta legenda, ovo krasno baziliko Marije koja na široko rasprostire svoj plašt i vidite da ima unutra mjesta, možemo reći, za svakoga, za svakog koji dolazi ovamo. I to se događa već 600 godina. Vrlo lijepo. Što mogu godočasnici vidjeti kad posjete Ptujsku goru? Je ova crkva, odnosno ovaj čitav ambijent je vrlo dobar i za obitelji. Da. I molimo u litanijama kraljice obitelji. Znači, Marija, iako ovdje možemo je nazvati i kao pomoćnica i kao Isusova majka, ali ona je i kraljica obitelji i puno puta dogodi se da dođu vam obitelji sa malenom djecom, mole za blagoslov i jasno mi i na blagdan svete obitelji, nedjelju poslije Božića, blagoslivljamo sve obitelji i djecu svakog pojedinog. Možemo reći da Marija nije rezervirala sebi samo onih koji misle da su Marijine, nego kod Marije mjesto nađe svaki pojedinac. A kad prije dolazimo, kad vidimo vansko kapelo, zimsko, kao vi kažete, poslije imate zapaljene svječica, a kad dolazite u crkvu, možda koju riječ kažete da nam predstavite crkvu, imate i ove freske i... Da, crkva je građena u gotskom slogu. Gotika dolazi u naše krajeve iz Francuske, Francuska je koljevka gotike. I rekao sam već da je majstor Peter Parler bio veliki arhitekt onog vremena, znači ide više za poznu gotiku. Crkva je počela nastajati krajem 14. stoljeća, početkom 15. bila je završena i u početku građena u tipičnom gotskom slogo koji je bio poznat u ovim našim krajevima, kao što je Bečka katedrala, kao što je jedno lijepo Marijino svetište, nedaleko ovdje gore u Austriji, Marija Pölauberg, pa i druge gotske crkve iz onog vremena. Doduše, poslije nekoliko godina, pošto je plemstvo bilo više naklonjeno protestantskoj nastaloj vjeri, protestantizmu, onda su u crkvi bili za neko vrijeme i protestantski svećenici, ali sa protoreformacijom na Ptujsku goru 1617. dolaze Isusovci i oni su bili jako proti reformacijsko usmjerene, tako da su i malo možda zbog toga što su crkvu oskrunili dva puta Turci i puno tih umjetničkih kipova, gotskih kipova bilo je u jako mizernom stanju, da su to onda zamijenili sa baročnim kipovima, sa baročnom opremom, a malo možda i zbog toga, pošto je barok znan kao katolički slog,
a gotika je nekako malo mirisala po protestantizmu, možda i nešto zbog toga, tako da su crkvu barokizirali, a i barok je dao jedan određeni pečat ovoj crkvi, tako da se nekako uklapa, možemo reći, u taj gotski primarni slog. Jasna stvar, imamo još lijepe gotske freske koje su vjerojatno nastale već krajem 14. stoljeća, sigurno prije 1426. A tu imamo jedino pismeno izvješće za freske, da možemo reći da su nastale prije 1926. godine, jer je te iste godine u ožujku bio ovdje jedan hodočasnik i on se je potpisao sa nekim ostrim predmetom, sa nekim čavlom vjerojatno, na fresko, tako da je fresko povrijedio, ali napisao je ime i datum kad je bio ovdje. Tako ne bi je mogao povrijediti ako freska već nije bila nacrtana, znači da nije bila napravljena. Tako da su, znači, to jedne od najstarijih fresaka na ovom prostoru, u Sloveniji sigurno, a i u širom ambijentu. Onda, jasna stvar, tu je i taj reljef Marije sa plaštem, lijepi kipovi na takozvanom oltaru Svete Krunice, i još ima jedan lijepi kip, jedna statua Svetog Jakova koji je isto imao svoj oltar. Taj Paulos Antonino, koji je bio pratioc vizitatora iz Aquileje, piše da je bilo 10 gotskih oltara u početku. Sad su, možemo vidjeti samo 2 i jedan dio glavnog oltara. To je sve što je ostalo od ove gotske opreme. Ostalo je barok, a nešto ima i modernog, tako su lijepi vitraži u ovoj crkvi koji prikazuju pjesmo stvorova Svetog Franje Asiškog, koji je naš ustanovitelj, pa onda kipovi ili reljefi Svetog Maksimilijana Kolbeja, koji je bio naš redovnik, umro 1941. u zloglasnom logoru Osvijencimu na Polskem, umjesto obiteljskog oca jedne obitelji, i još kakva stvar se nađe za svakog posjetioca, za svakog hodočasnika ima nešto. Pater Milan, hvala lijepo. Teško je sa riječima sve to opisati, jer bi povabili sve hodočasnike kada dolaze u Sloveniju. Ovo je drugo najveće Marijino svetište za Marije Pomage na Brezjak, pa može se sami uvjeriti i doživjeti ovo lijepoto i pomoliti se kod Gospe. Na Ptujski gori održava se i Mladi fest. Kako ga vi vidite? Ja, to je Marija fest koji je, možemo reći, i međunarodni. Uglavnom dolaze mladi pjevači. Ove godine to će biti 13. svibnja, baš na blagdan Fatimske Gospe, subota 13. svibnja, tako da ima već više, možemo reći, hrvatskih autora nego slovenskih. Od hrvatskih autora ovdje je jako poznat već Antonio Tkalec iz tamo okoline Varaždina, i to je jedan ovakav lijepi događaj gdje mladi na neki način, možemo reći, izraže svoju naklonjenost, svoju pripadnost Gospi,
pogotovo ovdje na Ptujskoj gori. Tako da 13. svibnja ovdje bude jako živo, jako veselo ove godine, a obično je to druga subota u mjesecu svibnju. Ovo je vrlo, vrlo lijepo. Vjerojatno je dobro da se mladi na ovakav način poveže. A ovdje može znači vašeg patra Ferleža, povećog patra, koji uvijek pomaže da sve steče tako kao treba i ostali svi patra, da koga ne zaboravimo. Da, možemo reći da je pater Janez Ferleš zajedno sa našim rektorom Bazilike, patrom Martinom Gašparićem, duša ovog festivala sada. A tu je počeo već pater Janez Šamper, koji je trenutno u Svetom Asiškom samostanu kod groba Svetog oca Franje. On je tamo u službi, na posudu, možemo reći, jer ide, taj samostan je međunarodna zajednica i dobro je da i Slovenije ima netko tamo, ima i iz Hrvatske, pa iz svih zemalja nastoji se gdje djeluju naša braća da bude najmanje jedan prisutan u tom samostanu. On je to započeo prije, čini mi se, 12-13 godina i svake godine se to održava, svake godine dolazi više ljudi. Možda je ovih posljednjih godina malo promijenio svoju strukturu, ali ipak to je Marija Fest koji nekako udružuje mlade i dolaze ovdje ljudi da slušaju i da ujedno mole sa pjesmom. Bogu hvala. Jesmo Slovenci još gospin Mariji narod? To je bilo općenito znano, jer znamo da Slovenija je vjerojatno jedina zemlja koja ima na pojedinog stanovnika najviše, ako bi gledali u procentima, najviše Marijinih crkava i kapelica. Ako vi vidite diljem naše Slovenije, vidjet ćete puno kapelica koje su sve posvećene uglavnoj Gospi. Rijetko ćete naći koju kapelicu da nije posvećena Gospi. A ako budete vidjeli križeve kojih ima, ja na putu do svoje kuće ima jedna kapelica i tri križa, a svega su 4 km od centra grada Ptuja. Tako, ima križ, a pod križem Marija. Znači, Marija je nekako prisutna u životu, vjerskom, a i u kulturnom životu, koliko imamo pjesama. Koliko je naših umjetnika, poznatih umjetnika, ne samo u Sloveniji, oni su stvarali i izvan granica Slovenije, koji su napravili krasne slike ili kipove Marije. Znači, ipak Marija je nekako srasla sa našom dušom, s dušom slovenskog vjernika. Tako da možda netko i to ne primjećuje, ali čini mi se da ipak smo Marijin narod, to kažu i na ovdje na Ptujskoj gori, dva velika blagdana, kao što je takozvana Šentvošca, znači praznik Ptujsko-gorske Majke Božje, to je 2. srpan, i 15. kolovoz, kada bude ovdje puno ljudi. Primijetio sam da ste braća minoriti vrlo bliski ljudima. To je vrlo lijepo, ali kako vam to sve uspjeva? Kako uspjeva sad? Uspjeva
ne zna da li baš uspjevali. Bili smo uvijek poznati, pogotovo kad je bilo vrijeme takozvane germanizacije. Naše župe bile su slovenske župe, iako su patri bili rođeni na ili odgojeni u austrijskom duhu, jer taj dio onda je pripadao velikoj Austriji. Govorili su jako dobro njemački, perfektno njemački, možemo reći. Ja znam, poznavao sam patre koji su rekli uvijek da oni ne govore njemački, nego austrijski. Ali govorili su i slovenski i naše župe, naši samostani bili su uvijek slovenski nekako usmjereni. Tako da u Ptuju gdje sam ja rođen bila je njemačka župa, to je bila baš župa gdje je moja, ali moji svi su odlazili dolje kod Franjevaca konventualaca, tamo gdje je bio slovenski jezik. Tako da zbog toga smo nekako među ljudima poznati, jer smo uvijek bili i na krajevima gdje je živio slovenski narod. Tamo smo bili prisutni i sad da li nam baš uspjeva ili ne, to neka prosude druge. Vjerojatno sa Božje pomoću. Sad bih vas još zamolio da kažete nešto o vašem rizdu, možda bi koji je samostan istaknete gdje ima i bilje. Da, naš najstariji samostan je ptujski samostan, sagrađen, ali postoje već 1339. godine. Znači 13 godina poslije smrti svetog Franje, braća svetog Franje, minoriti, tako su ih zvali, jer ne da je Bog sveti Franju nije želio da se neko zove Franjevac po njegovom imenu, on je to zvao mala braća, minoriti. I minoriti već su 1339. godine prisutni u Ptuju. Bili su i u drugim krajevima, kao što je Maribor, Slovenska Bistrica, Celje, Ljubljana. I što je jako zanimljivo, da su svi ti samostani bili oddaljeni jedan od drugoga za put jednog dana. Tako da, kad su braća išli, je sveti Franju je naručio neka nejašu. Jaha nije bilo predviđeno u pravilu svetog Franje. Tako da su u jednom danu mogli stići do drugog samostana i svi naši minoritski samostani bili su jako blizu rijeke ili potoka da bi se mogli umiti. I to ćete vidjeti ako gledate topografiju minoritskih samostana, ne samo po Sloveniji i drugdje, vidjet ćete da su ti jako blizu vode. U Limije, kod Početrtka, taj samostan mi smo preuzeli prije nekoliko godina. Taj samostan nije bio naš, nego je bio to paulinski samostan. I u tom samostanu postoji jedna jako stara ljekarna. Mislim da je treća u Europi odmah iza Dubrovačke. Da sad još ne ima jedna, ova bila bi treća. I to su redovnici, paulinci. Oni su imali nekako tu, ne bi je nazvao karizmu, ali nešto, da su u njihovim samostanima bile poznate te ljekarne, apoteke, gdje su imali različitih čajeva i lijekova koje su oni proizvodili iz onoga što je pružila priroda, narava. Znači, to su bile razni čajevi iz različitih biljaka i
Danas je tu naš pater Ernest koji se time bavi. Puno ja u tom apotekarskom životu ne znam, znam samo da tamo ima, da tamo dolaze ljudi, da to tamo nabavljaju i kaže da koristi. Pa ne štete, to možemo reći. Točno, tako. Kojim putem najlakše doći na podočašće na Ptujsku goru? A, pravim, treba i našim slušateljem kazati, ja. Isti koji ne poznaju. Svi putovi vode u Rim i svi putovi vode i na Ptujsku goru. To je jako jednostavno. Ako neko stigne na autoput Zagreb-Maribor preko Krapine i skrene na Hajdine prema Ptujskoj gori, to je između Ptuja, od Ptuja prema Halozama, prema Majšbergu, Rogaškoj Slatini, južno od Maribora, zapadno od Ptuja, sjeverozapadno od Krapine i Marije Bistrice, poznatog hrvatskog marijanskog svetišta. Vrlo rado odlazite i na hodočašće u Svetu zemlju. Da li nam možete to predstaviti za slušatelje Radija Marija? Kako izgleda hodočašće u Svetu zemlju i kako ga vi vidite? Pa kažu da je hodočašće u Svetu zemlju peto evanđelje. Jer mene na Svetu zemlju, pogotovo na Jeruzalem, vežu lijepe uspomene. Ja sam tamo 2 godine studirao, tako da mi je jako dobro poznat. Iako se Jeruzalem mijenja svaki mjesec, mogu reći, dobiva neko novo, kako bi to rekao, ima uvijek nešto novoga jer tamo se puno gradi. I tako da, kad sam završio svoj boravak u Rimu, ja sam bio u Rimu 34 godine, tamo sam i predavao, i kad sam se vratio 2009. Onda su mi rekli, sad imaš malo više vremena, iako je vremena još manje, čini mi se, da bi vodio hodočasnike koliko to vrijeme dozvoljava u Svetu zemlju. Čini mi se da je to jedno jako lijepo iskustvo kad se mogu čitati evanđelja, jer najviše vodim po stazama gdje je hodao Isus Krist. Istina, i po starozavjetnom putu, pogotovo izlazak, ja sam vodio hodočašća i u Egipat, Sinaj, eto danas je Egipatsko, Jordanijo, Sirijo, Libanon, u Libanonu sam bio, u Irano, Tursko, to tako, sve ove biblijske zemlje, Grčka, Malta, osim Iraka, tamo nije bilo moguće, još tamo nisam mogao ići, ali uvijek sa nekom željom da preko tih krajeva možemo lakše podoživljavati ona život ljudi koji se spominju u Svetom pismu. Pogotovo najviše idem u Izrael svake godine par puta, i to je uglavnom po stazama Isusa Krista. Istino, zaustavimo se i na nekojim starozavjetnim događajima, mjestima, jer je to uspot, ali uglavnom je to upoznavanje evanđelja i Novog Zavjeta. Čini mi se da onako kao ono što sam
osobno doživio, osjetio kod tih hodočašća, da je to ipak jedno duboko duhovno iskustvo koje preporučujem svakomu. Lijepo. Možda bi vas još pitao, kako hodočasniki, kada sve to dožive, što oni kažu? A, čujte, da kažem da su oduševljeni, možda je suviše. Mogu reći da ima i obraćenja. Da puno ljudi koji do tada možda nisu baš išli toliko u crkvu, poslije ovakvog hodočašća nekako počinju podoživljavati to iskustvo, prisutnost Boga, Isusa Krista u životu. I puno ljudi mi piše ili kaže, jer dolazi, puno ih dolazi ovamo na Ptujsku goru i sretnem ovdje, sada redovito čitam Sveto pismo. To je, mislim, jedan jako pozitivni vidik ove inicijative, ovih hodočašća u Svetu zemlju. Bogu hvala. Kako vi vidite sada obitelj u ovim teškim vremenima? Možda što bi se još dalo napraviti? Teško pitanje. Kako vidim obitelj? Neki grčki filozof govorio je sod za in ta fenomena, da treba spasiti fenomene. Danas bi mogli reći treba je spasiti obitelji. Jer obitelj je na udaru. Danas je nekako, ne znam, ide sve u neku destruktivnost. Tako da na više puta nekih pravih obitelji više možda i nema. Ne znam što je uzrok tome, ali znam, sjećam se prije par godina jedne djevojke koja je došla na ispovijed i rekla mi je da će učiniti samoubistvo. A bila je maturantka. A ja sam rekao, pa što ti je? I rekla, pa to je nemoguće živjeti u našoj porodici. Pa što je sad? Imamo 5 televizora, a 4 smo u kući. Tata, mama, brat i ja. Svaki imamo svoj televizor, jednoga imamo za rezervu, ako se kome pokvari, jer kad mi se ne možemo posvađati ni zbog programa, što ćemo gledati. Jer kad to je nemoguće, mi ne razgovaramo, mi se samo gledamo kad jedemo i to je očajno. Vidite, ima takvih, ima i dobrih obitelji, ima lijepih obitelji, tako da je, da obitelj prolazi kroz neku krizu, to je sigurno neko pročišćavanje ili neko katarzo, kako bi mogli reći. Znate, društvo nije naklonjeno obitelji, to je jedna činjenica i sa time se treba nekako boriti, ali želio bi da to ne bude neka borba sa mlinovima na vjetar, jer teško je teško. Da, ali ako u obitelji se moli krunica, osobna ili zajedna ili poslije u župi, da idu na sveto misu, na ispovjed, da žive, da se razgovara, tada je verovatno i put sa Božjom pomoću lakše. Ja osobno jako vjerujem u ove obiteljske zajednice i to može biti
jedno ognjište u svakoj župskoj zajednici, gdje se drugi na neki način mogu inspirirati, vidjeti da ipak obiteljski život ima svoju vrijednost, da se isplati, da nije sve onako kako se prikaže. A jasna stvar da je molitva potrebna, ali nekako molitva nije više onaj elemenat prisutan u mnogim obiteljima. Ja tu vidim kod djece koje dolaze na vjeronauk, pa uopće ne znaju moliti, ne znaju ni ove obične molitve, a da ne govorim o krunici. Krunica ne znaju mnogi što, kakva je to molitva. Ja. Kažem, mislim da dobre obitelji mogu biti ipak kvas, i taj kvas napravit će da će se stvari malo promijeniti. Ja mislim da svijest da nešto u našem društvu nije u najboljem tonu je već prisutna, i polako sa molitvom, sa prisustvom na sakramentima, ispovijed, pričest, da će se promijeniti, da će Bog dati svoju milost. Znate, to je uvijek ovako, ne? Jučer baš sam razgovarao sa nekim prijateljima, pa je tamo jedan rekao da je došao, jedan čovjek je došao kod frizera, i taj mu kaže da nema Boga. A on poslije, kad je završio, plati ono što je uslugo, da mu je skratio kosu, i za pola sata dođe natrag i kaže: nema frizera. Pa kako nema? Pa ja sam frizer. Ja nema. Ja vidim puno ljudi po gradu koji idu sa raščupanom kosom, sa dugom kosom. I rekao, neka doći kod frizera, oni moraju doći kod frizera. I rekao, i ljudi moraju doći do Boga. To znači, ne možemo mi jednostavno reći da Bog ne postoji, da Boga nema, treba ići kod njega i onda se ga sretne. I tako bi trebalo početi sa svakim pojedincem i u našim obiteljima. Hvala vama za ovo svjedočanstvo. Vjerovatno bi vas zamolio, vjerovatno je ovaj, kada ste vi bili dijete i sada, vjerovatno je čist drukčije nego i sam način i molitva i sve skupa, duhovni život je bio drugačiji, i vjerovatno sad i u Sloveniji imamo i šmarnice u petom mjesecu, pa bi vas zamolio da možda i koje riječ o tome kažete. Da, to su šmarnice, tako su nazvane svibanske pobožnosti u Sloveniji. Mi to pokušamo ovdje na Ptujskoj gori da animiraju baš djeca. Da, i jasna stvar da pozovemo i roditelje. To je ovako jako lijepa pobožnost koja je i korisna, i ima svojih pozitivnih vidika svakako. Jasna stvar da šmarnice nisu samo u crkvi. Šmarnice nekako morale bi kontinuirano
biti prisutne i poslije ove svakodnevne pobožnosti doma, da bi se i kod kuće našao onaj trenutak kad bi čitava porodica molila i se zahvaljivala. Znate, danas je možda puno toga se promijenilo od onih vremena kad smo mi bili djeca. Onda nije bilo televizije. Ja se sjećam, mi kod kuće smo imali već u 50. godinama radio, ali radio se je isklopio, nije se čuo i onda se molilo. Danas je jako teško ugasiti televizor, ugasiti radio i početi moliti. Po mnogim kućama nije bilo radija onda. Znam da smo i puno čitali. Netko je uvijek na večer čitao. Mi smo imali te Mohorjeve družbe i tamo su bile večernice i to. To se je čitalo svaki dan. Tako da je kultura bila prisutna zajedno sa vjerskim životom, a to se je nekako dopunjavalo. To nisu bila dvije stvari, dva segmenta u životu jedne familije, nego to je bilo jedno dopunjavanje. I čini mi se da smo nekako rasli iz toga. Danas djeca ne čitaju, ne znaju više. Mi smo već neke stvari, ja još nisam išao u školu, a sjećam se onoga što je recimo otac ili mama što su čitali, i tako da smo bili upućeni, tako da smo znali za sadržaj nekojih stvari, ili poznavali smo na neki način i književnost, možemo reći. Tako da je i ono što mi se čini najvažnije kod svega toga, da smo bili zajedno, da nismo bili raštrkani, da nije bio jedan na kompjuteru ovdje, drugi na kompjuteru tamo, nije imao svaki svoju sobu, nego smo bili svi u jednoj sobi i tamo se je odvijao naš život, tamo se je gradilo zajedništvo. Ja bih nas slušatelje pomolio da molio za svoje svećenike, svoje najbliže ili za braće Slovence, Hrvate i ljudi koji su u Bosni i Hercegovini i ove iseljenice u čitavom svijetu. Ja bih vas, pater, zamolio da nam kažete kada imate koja veća slavija svete mise kod vas i stvari koje može tako dočasniki i posjete i da si možda i planiramo. Ja, mi počinjemo redovito sa hodočašćima na sedmu nedjelju poslije Uskrsa, a to ne znači da nije već i prije crkva otvorena za hodočasnike, ali sedma nedjelja poslije Uskrsa, to je prvo tako veće hodočašće, dolaze iz Loče, to je kod Poljčana. Onda skoro svake nedjelje župe ili dekanati ili biskupije. Za ono što je kod nas najvažnije, to je 2. srpanj, kad bude proštenje, to je naše glavno, i 15. kolovoz, koji je već poznat po svim slovenskim biskupijama, jer je to praznik kada Slovenci mole za svoju svetost. To su dva taka velika događaja, ali preko čitavog ljeta, pogotovo u ljetnim mjesecima, ovdje se redovito drže svete mise u 6:30 u nedjelju ujutro, u 8, u 10 i u 4 sata poslije podne, subotom ujutro i u 10
Na večer isto u ljetnim mjesecima u 19 sati, zimskim u 18 sati, a i kad su blagdani redovito u 80 i na večer. Tako da za ostale grupe hodočasnika dobro je da se da telefoniraju, da se najave ili preko e-maila ili preko telefona. Želio bih napomenuti da imate i website minoriti.rkc.si i www.ptujska.srednjegora.si gdje može ljudi dobiti više informacija i si to pročitati. Da, to je naša stranica na internetu gdje su sve informacije kako, i kako doći na Ptujsku goru, tako da dobrodošli. Imam još jedno osobno pitanje. Možda kako vi vidite katoličke medije? Vjerojatno su medije u ovo doba vrlo bitni i baš i treba i za njih da se pomoli da drže ovaj ovo smjernice sa Božjom pomoći, zato što vjerojatno i sam znam da su i poteškoća i bez Božje pomoći se ovaj posao ne može da se radi. A ja medije katoličke vidim jako pozitivno i to sigurno da preko medija može se napraviti puno dobra, kao što se može napraviti i puno zla. Mediji su onaj mač koji reže sa jedne i sa druge strane, a katolički mediji pogotovo su jedno svjetlo koje svijeti, možemo reći, u tami, kako govori apostol Ivan u Evanđelju. Što bi položili sve naši slušatelji radijske emisije u kraju ove prijetnog razgovora? Što? Neka ne zaborave na Boga, neka ne zaborave na Mariju, a kada im bude teško, neka dođu i na Ptujsku goru. Hvala lijepa. Pate Milan, iz srca hvala za tako lijep, prijetan razgovor, vaše misli. Znam da je riječ hvala na sa ove moje strane premalo. Zato vam želim dosta zdravlja, obilje Božjeg blagoslova i ako Bog da da se vidimo i na nebu. I neka vam Gospodin za sve što činite za nas, što ćete još činiti, naplati na nebu. Dobro, hvala. Poslovili se pobudemo sa Ptujske gore, sa Franjevičkim pozdravom, mir i dobro. Mir je dobro svima.